Nakon smrti Nenada Šegvića, osnivača festivala Malih scena, završilo je dugo i uspješno razdoblje festivala, no dobra je vijest da se ova kazališna manifestacija koja traje 26 godina i koja je ostavila dubok trag na riječkoj kulturi nastavlja. To je manifestacija koja je s godinama postala institucija, poručio je riječki gradonačelnik. Jako puno ljudi je dolazilo u Rijeku posebno radi festivala, je bio u stvari mamac za sve ljubitelje kazališne umjetnosti. I uvijek se tražila karta više za bilo koju izvedbu na Međunarodnom festivalu Malih scena. I evo, izražavam zadovoljstvo sa strane grada Rijeke da festival ide dalje. Umjetničku organizaciju HKD Teatar Festival Malih scena preuzela Edita Karađole i uz podršku grada Rijeke dogovoren je okviran program festivala koji će se sljedeće godine održati od 3. do 10. svibnja. Selektiranje predstava još uvijek traje. Jedno je sigurno, festival se vraća svojim korijenima, a to su komorne scene, najavio je Jasen Boko, koji se neizmjerno veseli susretu s riječkom publikom. U Rijeci je to meni bilo fascinantno da je svaku večer, nakon što gledamo nekad i predstavu od 2-3 sata, nakon toga ljudi dođu, posjedaju tu i čekaju taj razgovor, eventualno se uključuju. Tako da zaista postoji jedna iskrena radost kazališta u Rijeci i riječke publike i sve ova oduševljenja prema tome što će festivala biti, i meni ostaje samo da najbolje moguće napravim svoj posao pa da preživimo upravo ovu tranzicijsku godinu, a nadam se da ćemo ovim izdanjem još jednom podsjetiti koliko je to važan festival. Nastavljanje festivala najbolji je način očuvanja uspomene na Nenada Šegvića. Od sljedećeg festivala nagrada za najbolju predstavu nosit će ime Nenada Šegvića, a u tijeku je osnivanje zaklade Nenad Šegvić, koja će pomagati u školovanju jednog ili više mladih umjetnika.